Izgradnja novog kliničkog bolničkog centra Osijek projekt je čije je arhitektonsko rješenje danas predstavljeno, a upravo je on od velikog značaja jer će s novom zgradom doći i preduvjeti za usluge i aktivnosti za očuvanje i unapređivanje zdravlja, sprječavanje bolesti, njihovo rano otkrivanje i pravodobno liječenje, te zdravstvena njega i rehabilitacija stanovništva. Radi se o projektu vrijednom vjerojatno i preko 3 milijarde kuna već sada. 2 milijarde kuna je bila procjena. Prva procjena, poskupljenje građevine i svega onoga što se oko građevine događa, sigurno podići tu cijenu na preko 3 milijarde kuna. Ovo je povijesni i najveći infrastrukturni projekat od samostaljenja na području Osječko-baranjske županije, ali klinički bolnički centar nije samo Osječko-baranjska županija. Klinički bolnički centar, kao što je ravnatelj rekao, pokriva cijeli istok Hrvatske, svih 5 slavonskih županija. Točnije, objekt će biti na raspolaganju za 450.000 do pola milijuna ljudi. Podršku u financiranju budućih troškova pružit će Vlada Republike Hrvatske, a dio sredstava osigurat će se iz fondova Europske unije. Ovo je jedna kapitalna investicija, ja bih rekao najveća u zdravstvu, uz nacionalnu dječju bolnicu. Trebala je biti realizirana za pojmove naše zdravstvene i građevine u vrlo kratkom periodu. Naravno, to će poboljšati prije svega kvalitetu zdravstvene zaštite, brzinu i naravno kvalitetu rada onima koji djeluju unutar KBC-a Osijek. Površina novog kliničkog bolničkog centra Osijek s pratećim objektima iznosit će oko 149.000 četvornih metara, a kod projektiranja se vodilo računa o europskim normama i standardima. Sam kapacitet koji su izanalizirali konzultanti puno ne odskače od sadašnjeg kapaciteta KBC-a Osijek, znači nema više kreveta, praktički je isti broj operacijskih sala i intenzivnih kreveta. Standard je da krevetne jedinice budu dvokrevetne sobe, a nekih 30% po klinikama kreveta će biti jednokrevetne sobe koje će moći biti apartmanske. A ravnatelj Zupčić dao je odgovore na optužbe o slučaju pobačaja u kliničkom bolničkom centru Osijek, o kojem su proteklih dana izvještavali mediji. Kako je kazao, zahvat nije obavila medicinska sestra, te da pobačaj u osječkoj bolnici rade liječnici. Zašto njoj je odbijeno evo, da se ponovi postupak, ako nije prvi put bio uspješan? Nije odbijeno. Koliko sam vidio iz medicinske dokumentacije, nakon obavljenog zahvata, ta pacijentica se nikad nije javila na kontrolni pregled u klinički bolnički centar Osijek. To je problem da se javila na kontrolni pregled u našu ustanovu, bio bi urađen kontrolni ultrazvuk i vjerojatno bi bila naručena ponovnu hospitalizaciju. Neuspjeli zahvat je komplikacija koja nije isključena, a naš stav je da i dalje obavljamo pobačaje i kod nas to čini trećina svih ginekologa, zaključio je ravnatelj Zupčić.